Dobro vam večer u Otvorenom. Kakva budućnost čeka Afganistan nakon odlaska posljednjih američkih vojnika? Kako će se povratak Talibana na vlast odraziti na odnose na Bliskom istoku i u zemljama u okruženju? Europska unija poručuje: zaštitit ćemo svoje vanjske granice i zaustaviti nezakonite migracije. Prijeti li Europi novi migrantski val? Naši gosti večeras: politolog Robert Barić. Dobro večer. Sigurnosni stručnjak Gordan Akrap. Dobro večer. Načelnik uprave za granicu MUP-a Zoran Ničeno. Dobro večer. Vanjsko-politički komentator Božo Kovačević. Dobro večer. A ovu emisiju će nas uvesti Jelena Šarić. U noći kada je i posljednji američki zrakoplov poletio iz zračne luke, Kabulom odjekuje rafalna paljba. Talibani slave. Ulicama afganistanske prijestolnice nose ljesove umotane u američke, britanske i francuske zastave. Ponosan je dan za stanovnike Afganistana jer smo nanijeli velik poraz zemlji koja nas je napala. Prestankom ove okupacije možemo donijeti prosperitet našoj zemlji. Veoma sam sretan što smo postigli rezultate nakon svojih žrtvi i kao rezultat toga Afganistan se oslobodio svih osvajača i sada Afganistanci mogu slobodno živjeti. SAD je u ponedjeljak dovršio povlačenje svojih snaga iz Afganistana, završivši tako 20-godišnji rat koji je rezultirao povratkom militantnih Talibana na vlast. Zemlju su u dvotjednoj evakuaciji napustile 123.000 ljudi, a mnogo je onih koji u tome nisu uspjeli. Svijet će pamtiti dramatične snimke ljudi koji vise sa zrakoplova pokušavajući pobjeći. U Pakistanu, Indiji i Iranu dugi redovi pred veleposlanstvima tih država. Pobjegao sam Talibanima s 3 djece i sad sam zaglavio ovdje. Talibani su me nastrijelili u nogu. Kamo da idem? Europljani, pomozite ovim ljudima, nemaju ništa. Mnogi strahuju za živote svoje obitelji. Budući da smo ja i moj brat radili za američku vojsku, moja obitelj nije sigurna jer zapravo ne možemo vjerovati Talibanima. Skrivaju se. Da, Talibani su objavili amnestiju, ali ipak ljudi su uplašeni. Suočen s oštrim kritikama, američki predsjednik Joe Biden kaotično povlačenje predstavio je kao logistički uspjeh. Ocijenio je to krajem desetljeća neplodnih napora Sjedinjenih država da vojnom silom preoblikuju druge zemlje. One koji traže 3. desetljeće rata u Afganistanu pitam koji je vitalni nacionalni interes. Prema mome mišljenju ima samo jedan, biti sigurni da se Afganistan više nikada ne može koristiti za pokretanje napada na našu domovinu. Ruski predsjednik Vladimir Putin poručio je da američka intervencija u Afganistanu nije ništa postigla, osim što je izazvala tragediju i gubitak života na svim stranama. Američke su snage bile prisutne na tom teritoriju 20 godina i 20 godina su pokušavali civilizirati ljude koji ondje žive, nametnuti vlastite norme i životne vrijednosti u najširem mogućem smislu te riječi, pa tako i u političkoj organizaciji društva. Moskva strahuje od širenja radikalnog islamizma. Nakon povlačenja NATO-ovih trupa iz Afganistana, za nas je najvažnije osigurati sigurnost naših saveznika, država Srednje Azije. O tome ovisi sigurnost južnih granica Rusije. Nakon 20 godina u Afganistanu se otvara novo poglavlje. Nova vlast ističe da želi dobre diplomatske odnose sa svima. Tvrde da su na pregovorima u Kabulu dogovorili novu, inkluzivnu islamističku vladu. Oči Europe uprte su u Afganistan. Ministri unutarnjih poslova zemalja Europske unije sastali su se u Briselu kako bi raspravljali o mogućem novom izbjegličkom valu. Mnogi strahuju da bi situacija u Afganistanu, gdje su u prošlosti bili prisutni teroristi, mogla rezultirati ponovnim terorističkim napadima na tlu Europe. Moramo nastaviti napore kako bismo evakuirali one koji trebaju našu pomoć, a to su osobe koje su surađivale s institucijama Europske unije i zemalja članica. Za razliku od 2015. godine, Europa neće ovaj puta dopustiti da događaji upravljaju sa njome, već da će učiniti sve u jednom koherentnom pristupu svih europskih institucija zajedno sa državama članicama kako bi se postiglo ono što je zapravo u ovom trenutku cilj, a to je da se
izbjegnu veliki masivni migrantski valovi. I danas je na strateškom forumu na Bledu na kojem se raspravljalo o budućnosti Europe tema migrantski val iz Afganistana. Kako mogu nacionalne države, ako Europska unija nema veće ovlasti, vjerovati da se same mogu suočiti s izazovom migracija i azila? Dakle, to je pitanje na koje bi sve države članice trebale iskreno odgovoriti. Ključni je element održati pritisak što bliže Afganistanu ako je moguće, ili bolje rečeno, premjestiti određena opterećenja na susjedne zemlje i obuzdati potencijalni migracijski val. Iako su talibani proglasili amnestiju za sve koji su radili za strane snage u posljednja 2 desetljeća, mnogi im ne vjeruju, boje se odmazde i pokušavaju pobjeći iz zemlje. Ne želim više nastaviti raditi, sve se promijenilo, tražim način kako otići. Dan nakon odlaska američkih snaga u blizini praznog terminala, oštećeni automobili, oklopna vozila, hrpe odjeće i smeća. Na vrata kuca ekonomska katastrofa, prijeti nestašica hrane. Cijene brašna, riže i benzina rapidno rastu. U Kabulu dugi redovi ispred banaka. Sve cijene su porasli i ne možemo ništa kupiti, a ljudi imaju velik problem jer su banke zatvorene, a tržišni uvjeti nisu dobri. Nema mogućnosti za posao i nitko si ne može priuštiti kupnju. Da je na pomolu velika humanitarna kriza, upozorava glavni tajnik UN-a, tražeći solidarnost međunarodne zajednice. Također, Agencija za izbjeglice susjedne zemlje poziva da ne zatvaraju svoje granice i dopuste azilantima ulazak. Kako je budućnost Afganistana? To je pitanje na Facebook stranici Otvorenog. Komentirajte, vaše komentare objavljujemo kasnije. Gospodine Bariću, je prošlo otprilike 3 tjedna od kraha vlade u Afganistanu. Jučer su otišli zadnji američki vojnici. Nagađa se cijelo ovo vrijeme zapravo o tome je li bilo dogovora ili nije bilo dogovora oko povlačenja američkih vojnih snaga. Izašao je sada u javnost u medijima jedan razgovor kojeg je američki predsjednik Joe Biden 3 tjedna prije svega vodio sa odbjeglim šefom afganistanske vlade Ganijem. Jesu li Amerikanci namjerno prepustili zemlju talibanima? Namjerno. Amerikanci, čujte, radi se o tome da je Biden odlučio jednostavno povući se iz Afganistana ovako ili onako, jer je taj rat izgubio u njegovoj percepciji, a zapravo u percepciji američke javnosti svaki smisao. Tu su bili ovi dogovori koje je radio bivši predsjednik Trump, za koje mnogi sad smatraju da je uzrok cijelog ovog kaosa. A s druge strane, Washington je bio zapravo iznenađen brzinom doslovno raspada afganistanske vlade i oružanih snaga. Da je tu bilo nekog posebnog dogovora, mislim, talibani su znali da Amerikanci odlaze pod svaki način. Oni su cjelokupno svoju taktiku i strategiju djelovanja u zadnjih 6-7 mjeseci upravo uradili to da iskoriste taj odlazak i to su radili jako dobro, jer afganistanska vojska na kraju nije poražena, ona se doslovno raspala. Prema tome, bilo je jasno da Amerikanci odlaze i jednostavno sve strane su to na ovaj ili onaj način odlučili iskoristiti, odnosno talibani su to odlučili iskoristiti da što prije preuzmu i mislim da su oni sami bili iznenađeni brzinom koliko je brzo pao Kabul i ostaci afganistanske vojske. Puno je toga palo zapravo i vrlo jedna fiktivna slika onoga što afganistanska vojska je, odnosno zapravo nije. Jel? Čujte, to je problem na koji se upozoravalo još 2008. godine. U Pentagonu je objavljen izvještaj o tome da su afganistanske policijske i vojne snage jako slabe. Znalo se jednostavno za te probleme, ali nije se slušalo. Od činjenice da su bili konstantni problemi sa korupcijom u afganistanskoj vojsci. Od toga da je primijenjen krivi model razvoja afganistanske vojske. Američka strana je pripremala za međudržavni sukob, obranu od vanjskog neprijatelja, a obranu je trebala zapravo voditi za protupobunjeničko, protugerilsko djelovanje. Od toga da je recimo primijenjen kriv model edukacije afganistanskih časnika, koji je pretpostavljao zapravo da je dovoljno educirati određeni broj časnika, onda će on to preuzeti da je u zemlji, ali afganistanske oružane snage nisu imale nikakve razvijene institucije, školska obrana za to, a kada je trebalo ulagati to, uvijek je bio prioritet novi helikopter ili borbeno oklopno vozilo, to možemo staviti dolje. I naravno ta korupcija, tu su takozvani vojnici duhovi. To je strahoviti problem. Prema podacima iz 2016. godine 2/3 pripadnika afganistanske vojske i policije
policije zapravo su bili nisu postojali, a to su uzimali lokalni političari i korumpirani zapovjednici da dođu do njihovih plaća. I 19. je bila zadnja provjera platnih lista. Za afganistansku vojsku prvo utvrđeno da 42.000 vojnika ne postoje, onda je revizijom taj broj podignut na 58.000. To nije ni čudo, ali naravno to je onaj glavni razlog za što se mi zapravo borimo. Nije bilo nikakvo povjerenje u vladu Afganistana, jer i Karzai, poslije njega Gani su primarno stavili na prvo mjesto svoje obiteljske, zatim etničke i plemenske interese, a tek možda ono za Afganistan. I kad se to pogleda, sve se srušilo, a onda ta nagla odluka o povlačenju, doslovno, bez onog dužeg perioda, to je doslovno, sad se pokazuje, potpuno demoralizirala afganistanske vojnike i koji su prihvatili model časne predaje afganistanskoj tradiciji. Dakle, ako pred početak borbe ili nakon prvih borbi daje se suprotnoj strani mogućnost predaje, da se pridruže protivnicima, ili ako odbiju da se vrate svojim osobnim naoružanjem u svoju etničku skupinu, plemensku zajednicu, obitelj. Ako odbiju, nema milosti. I to je mnogi ovi zapovjednici na terenu američki koji su znali što se događa su upozoravali na tu tradiciju i da to zapravo itekako potkopava. Tu je naravno i kriva Ganijeva strategija zadnjih 2 godine koja je rekao moramo ostvariti kontrolu teritorija, disperzirao je afganistanske snage i policiju po cijeloj zemlji, držeći gradove, ove kontrolne točke i time zapravo talibanima olakšao posao i kad se sve počelo rušiti, digli su ruke mnogi i otišli. Gospodine Akrap, Joe Biden je sinoć rekao da je ovo kraj američkih nastojanja da vojno preoblikuju neku drugu državu. To značajno je zaokret u američkoj politici. Hoće li to doista biti tako? Može li to doista biti tako? Pa može biti tako i ovo je očito jedan primjer kako se pokazuje da dolazi do promjene ne samo zaokreta u američkoj politici, nego i modusa operandija, provođenja interesa Sjedinjenih Američkih Država ne samo tu, nego i na drugim područjima svijeta. Jer ono što se zna već desetljećima Sjedinjenim Američkim Državama je prvenstveni cilj uspostaviti svoju zonu i zadržati svoju zonu utjecaja na Pacifiku. S druge strane, izvlačenje iz Afganistana, ono što ste i vi rekli na početku, je proces koji je dogovoren već prije neko vremena za vrijeme administracije predsjednika Trumpa i on je bio očekivan. Jedino je bilo pitanje da koliko je uspješno sustav obučavanja i osposobljavanja afganistanske nacionalne vojske iz policije. Sad se vidjelo da stvaranje sustava i države bez vizije, bez ideje, bez političkih podloga i koja ujedinjava određene različite grupe i bez snažnih karizmatskih vođa koji su odlučni u nastojanjima da provode planove, da se iz običnih političara pretvore državnike, takvi procesi se ne uspijevaju niti mogu nadomjestiti upotrebom kinetičkih oružja. Zato Amerika i prelazi ovo što je rekao predsjednik Biden iz upotrebe oružja u procesima nametanja vlastite volje i transformacije određenih društava u onaj spektar aktivnosti koje nazivamo hibridne prijetnje, odnosno hibridne aktivnosti, odnosno operacijama utjecajima koje idu sporije, postupnije, dosta složenije, dosta zahtjevnije, ali nakon određenog vremena jamče siguran uspjeh u provođenju politike. To je pozicija Sjedinjenih Američkih Država zapravo kada se kaže da su svjetski policajac. S jedne strane ih se kritizira da su svjetski policajac, s druge strane ih se optužuje kad se povuku, kao što je u ovom trenutku bio slučaj, jedna kompleksna pozicija. To vam je uvijek tako, nažalost. I mrkva i batina i nikad niko neće uvijek biti zadovoljan sa svim vašim potezima. Ja gledam, recimo, to je na drugačiji malo način. Sad je pitanje, ako se Sjedinjene Američke Države povuka, vrlo vjerojatno hoće iz Iraka, Iran će preuzeti potpunost Irak, što će dovesti do daljnje destabilizacije cijelog tog područja. Jer onda znamo da će se s jedne strane Izrael i Saudijska Arabija i te druge sunitske zemlje ujedini protiv interesa jačanja i snaženja utjecaja Irana. S druge strane, u što sumnjam da će se Sjedinjene Američke Države povući sa područja Zapadnog Balkana ovih 6 država, jer bi to značilo njihovu dodatnu destabilizaciju, ali će se zato Sjedinjene Američke Države znatno angažirati na području Pacifika, na Južno-Kineskom moru, jer vidjeli smo istovremeno, to je prošlo relativno ispod radara, istovremeno sa povlačenjem američkih snaga iz Afganistana. Potpredsjednica Kamala Harris je obišla jugoistočnu Aziju i vjeravala ih u to da oni trebaju i bilo bi poželjno za sve njih, za budućnost i stabilnost tog područja, podržati američka nastojanje, međunarodno pravo mora o nenasilnom promjeni položaja i utjecaja pojedinih država, odnosno zaustavimo širenje Kine. Gospodine Kovačeviću, možda je malo rano za takvo pitanje, međutim, koja bi bila ostavština 20 godina Sjedinjenih Američkih Država u Afganistanu, gledano iz aktualne pozicije? Pa čini se da se ta ostavština raspala u roku od nekoliko dana.
Razloge tome možemo tražiti u onom što je kolega Barić već i objasnio. Dakle, ne odgovaraju. Prvo, nepostojanje vizije. Nakon što su Amerikanci eliminirali Bin Ladena i Al-Kaidu, za njih više nije bilo jasno koja je svrha boravka američkih snaga u Afganistanu. Istina je, osim borbe protiv terorizma, zašto su Amerikanci imali i rusku podršku, na koncu Amerikanci su imali i sekundarne i tercijarne ciljeve. Dio tih ciljeva se svodi na geostrategiju i na pokušaj destabilizacije zemalja koje su susjedne Afganistanu. Amerikanci su se borili protiv Talibana, ali su pokrete bliske Talibanima u susjednim zemljama podržavali. Recimo, islamski pokret istočnog Turkestana, koji Kinezi smatraju terorističkom organizacijom koja je surađivala sa Al-Kaidom, Amerikanci su posredno podržavali da bi destabilizirali kinesku pokrajinu Xinjiang. Dakle, nedostatak vizije i osobito nepostojanje vizije među Afganistancima. Jasno je danas da velik broj građana Afganistana je tu američku vlast i afganistansku vlast pod američkim patronatom da su je smatrali okupacijskom vlašću. Dakle, ostavština, može se reći da je to još jedan primjer neuspješnog pokušaja modernizacije Afganistana, neuspješnog vanjskog pokušaja modernizacije Afganistana. Postojali su i pokušaje koje su afganistanske političke elite pokušale provoditi i zapravo razdoblje od sredine 30-ih do sredine 70-ih godina 20. stoljeća je bilo razdoblje relativne stabilnosti u okviru monarhije koja je poštivala tradicije afganistanske, a to je zapravo plemenski savjet. I predstavnici svih etničkih skupina su sudjelovali u okviru jednog savjetodavnog tijela i postupna modernizacija, dakle postupno... Iako se međusobno baš i nisu mogli apsolutno dogovoriti. Ali su priznavali tu središnju vlast i postupna modernizacija u smislu uvođenja djevojčica u škole, uvođenja žena u javni život je bila na dobrom putu. Ali državnim udarom 1974. godine ta monarhija je srušena, uspostavljena je parlamentarna demokracija u kojoj su komunisti državnim udarom 76. došli na vlast i od tog trenutka Amerikanci i Kinezi zajedno u Afganistanu podržavaju tadašnje mudžahedine. Dakle, još prije sovjetske intervencije. Sovjetska intervencija je pokušaj komunističke modernizacije Afganistana potpuno neuspješan, ali zahvaljujući okolnostima hladnog rata njihova opozicija u Afganistanu, a to su najžešće opozicije su bili mudžahedini, imali su snažnu podršku i Amerike i ne toliko snažnu, ali ipak i podršku Kine, koja je u tom trenutku bila američki saveznik. Iz te povijesti ostaje možda uredba iz 1978. da su muškarci i žene ravnopravni. Pokušala se uvesti, ali sada je samo pamtimo, nažalost. Da, komunisti su pokušali nametnuti takve promjene koje su i one društvene slojeve koje su trebali imati najveće koristi od tih promjena zapravo okrenuli protiv tih reformi, a osobito je osnažen utjecaj vjerskih vođa. Kompleksna povijest Afganistana. Gospodine Ničenov, vratimo se u današnji trenutak. Gledali jučer sastanak ministara unutarnjih poslova Europske unije. Jasna je poruka, zaštita vanjskih granica Europske unije, ne nezakonitim migracijama. Na koji način se sprema Europska unija za potencijalni migrantski val? Pa, vrlo su jasne poruke i vrlo je važno tu izjavu interpretirati onako kako je ona napravljena. Dakle, ona obuhvatila kompletan dio vezan za mogući budući migracijski val, međunarodnu zaštitu, prioritete Europske unije i vrlo je važno da su se sve države članice složile u tome da neće dozvoliti nekontrolirani kretanje migracija i da će zajednički nastupiti u zaštiti granica, vanjskih granica Europske unije. To je važno jer ako gledamo kontekst 2015. godine i sada, dakle, potpuno je
različita situacija i mi smo tada imali 2015. 2016. potpuno nekontrolirani ulazak i praktički nečuvanje granice. Ono što sada imamo u zadnjih 5 godina, pogotovo dakle jačanje kompletnog sustava, ja govorim sad za Hrvatsku, dakle kompletnog sustava granične policije od kadrovskog osposobljavanja do ulaganja nekakvih ukupno 250 milijuna eura u svu moguću tehniku koja se rasporedila na granici. Dakle, Hrvatska je danas jaki čimbenik u zaštiti vanjske granice Europske unije. Jučer su se uputile i vrlo optimistične poruke vezano za skoro članstvo Hrvatske u Schengenu i na obostrano zadovoljstvo Europske unije i Hrvatske. I Hrvatska je naprosto spremna preuzeti svoj dio odgovornosti, preuzeti zaštitu državne granice. Ona to čini vrlo uspješno sada. Dakle, hrvatska policija je vrlo uspješna u zaštiti državne granice. Mi bilježimo ove godine trend doduše pada, od nekakvih čak 33% u prvih 8 mjeseci nezakonitih migracija, nezakonitih prelazaka u Republiku Hrvatsku, jer se ruta donekle izmijenila. Dakle, ruta i dalje ide Turska, Grčka, Srbija, međutim puno manje, dakle određen je pad ulazaka u Bosnu i Hercegovinu, a ruta se više usmjerava na Mađarsku, Rumunjsku i kasnije preko Austrije. Ako se ne varam, sada se Bjelorusija spominje u kontekstu potencijalne nove neke rute. Upravo sam to htio reći. Dakle, po nekim informacijama čak 500.000 Afganistanaca su u nekakvom pokretu u tom bježanju iz Afganistana i neke informacije govore da veliki broj njih upravo žele ići preko Bjelorusije u Europu jer smatraju da je to puno lakši put u budućnosti. Mi pratimo, naravno, analiziramo situaciju, analiziramo je zajedno sa prvenstveno Frontexom, našom agencijom za zaštitu vanjskih granica i prikupljamo informacije kako bi vidjeli od kud bi ta potencijalna ugroza mogla doći. Za sad nekih većih pokreta nema. Mi od 15.12. bilježimo nešto veći udio u tražiteljima azila, onih koji tvrde da su Afganistanci. Međutim, to naravno nisu ljudi koji su sad pobjegli iz Afganistana, to su ljudi koji su u pokretu više godina. I to će biti trend. Isto kao što je bio trend 2015. da su svi koji su bili bez dokumenata, a svi ti migranti ekonomski, ajmo je tako nazvat, su uglavnom bez dokumenata, 99% njih, će zbog svog nekakvog statusa, vjere u to da će riješiti svoj problem lakše, tvrditi da su Afganistanci. Tako je 2015. su svi tvrdili da su Sirijci. I između ostalog zbog toga je i taj val i zaustavljen. Prema tome, pratimo aktivno situaciju i za sada nema nikakve ugroze na granici Hrvatske. Gospodine Bariću, da paradoks bude veći, Afganistan bi prema svojim prirodnim resursima, pogotovo nalazištima metala, zapravo bio jedna poprilično bogata i imućna zemlja, a u stvari znamo u kakvom stanju, pogotovo sada kad su im i Svjetska banka i MMF zapravo otkinuli apsolutno sav prihod. Što mislite, tko će sad onako prijateljski pokušati staviti šapu na ono sve što Afganistan predstavlja? Prijateljski, pazite, u 19. stoljeću vi ste imali takozvanu veliku igru između Ruskog i Britanskog carstva radi širenja utjecaja Rusije, gdje je Afganistan bio jedna od važnih točaka u toj igri. Sada imamo u neku ruku novu igru koja međutim ukazuje da će ta cijela područje Središnje Azije i okolnog područja mogli biti izuzetno nestabilni. I tu sad nastaje zrakoprazni geopolitički prostor povlačenja Amerike. Intervencija Amerike 2001. bila je, čak bih rekao, sporedno pokrenuta borbom protiv Al-Kaide, a glavni ključ je bio ulazak u područje gdje Amerikanci do sad nisu imali nikakav utjecaj u Središnju Aziju i širenje utjecaja. To što nisu spremni se baviti izgradnjom države, izgradnjom nacije, to smo čuli, dovelo do tog neuspjeha. I sad postoje nekoliko igrača koji imaju prilično zanimljive interese. Na prvom mjestu je Kina. Kad vidite, rekli ste točno da Afganistan je bogat rijetkim metalima i rudama. Međutim, za Kinu to u ovom trenutku nije strateška mogućnost koju bi trebali iskoristiti. Kina je u ovom trenutku zainteresirana za upravljanje rizikom. To ste čuli već od naših sugovornika, mogućnost da se Afganistan ponovno iskoristi
kao baza za razvoj islamističkih radikalnih terorističkih pokreta i organizacija koji mogu gledati u Xinjiangu, ali i drugdje u Srednjoj Aziji. I jednostavno Kinezi su počeli razgovore sa talibanima upravo s tim ciljem da od Talibana dobiju garanciju da se to ne dogodi. Ako se uspije Afganistan na taj način stabilizirati, onda se otvara ova strateška mogućnost, jer pa to su ogromna ulaganja u ekonomsku infrastrukturu, transportnu, koju ne možete uraditi ako je zemlja nestabilna, što je pokazao napad ovog, dakle, islamske države Horanstan na kineske radnike koji su ubijeni baš u Afganistanu. Tamo. Druga je Rusija. Rusija ovo isto koristi za ponovno jačanje svog utjecaja u Središnjoj Aziji. Zašto? Naravno, tu je ovaj vojni činilac. Rusija je već napravila zajedničke vježbe sa srednjoazijskim državama, sa Kinom, kojim se pokazuje garancija spremnosti obrane od moguće eskalacije moguće Talibana. Naravno, toga neće Talibani, tom nisu zainteresirani za to. Međutim, Rusija ovu igru koristi i radi nekih drugih razloga. Vidite, Rusija do sad, njezin projekt Euroazijske ekonomske unije nije se uhvatio baš u Srednjoj Aziji, jer većina, 3 od 5 država nije članica te organizacije i mnoge ove srednjoazijske zemlje se jako plaše da će sad Rusija pokušati ovu situaciju iskoristiti da im pogura prema toj ekonomskoj integraciji. Vide što se događa sa Bjelorusijom, sa Lukašenkovim režimom koji je sve više u rukama Moskve sada kada je izložen vanjskim pritiscima Europe i Amerike. Prema tome i naravno dugoročno, bez obzira na suradnju, Rusija je zabrinuta zbog jačanja ekonomskog utjecaja Kine ne samo u Srednjoj Aziji, nego i na cijelom području dakle, bivšeg Sovjetskog saveza, uključujući i regiju Kavkaza i dalje. Tu su zatim Pakistan koji je izgledao kao da je pobjedio u ovom sukobu. Međutim, Pakistan će imati dugoročno jako ozbiljne posljedice. Da, Pakistan vidi Afganistan kao svoju tampon zonu prema Kini, dobiva stratešku dubinu vojnu teritorija, otežava Kini kopneno ratovanje i naravno može koristiti afganistansko područje za uvježbavanje terorističkih skupina za napad u Kini, ali destabilizacija Pakistana iznutra, koja je već se vidljiva, to je slaba država, je takva da bi Pakistan mogao platiti da bi to bila pirova pobjeda. Recimo sad Pakistan šalje Washingtonu signal da bi oni htjeli postaviti novi odnos sa međusobni odnos koji je zasnivao na ekonomiji, međutim, teško da će Washington tek tako pristati na to nakon svega ovoga. Ko je sada već možda u ovom trenutku već u nekom razgovoru sa Talibanima? Rusija, Kina, ili oni svi već razgovaraju sa Talibanima? Već duže vrijeme gotovo svi tamo regionalni čimbenici razgovaraju sa Talibanima. Možemo se sjetiti i zadnji put kad su Talibani bili na vlasti, imali su otvorena 3 ureda svoja, praktički veleposlanstva, zvali su se informativni uredi, u Kataru, u Ujedinjenom Kraljevstvu i u Pakistanu. Isto tako i sada. Nemojmo zaboraviti isto tako činjenicu da je Katar funkcionira kao arapska Švicarska. Tamo se održavaju brojni... I Amerikanci su se sada povukli u Katar u stvari. Pa naravno, to je njihova središnja baza. Tamo su nijako je Katar većinski šiitska, ali tamo je najveća američka vojna baza, ja mislim, na tom području svijeta. S druge strane, u Kataru se održavaju ti brojni tajni susreti. Što na političkoj i na službenoj razini, odnosno neslužbenoj, što službe i ovakvi i onakvi. I jednostavno, i ovo što su kolege rekle, Kinezi su razgovarali i uspostavili dogovor sa Talibanima i prije nego što su Talibani preuzeli potpuno vlast. Tu su Turci, tu su Rusi, imamo i Amerikance, nemojmo zaboraviti. I to vidimo sada iz ovih događaja kad su Amerikanci 2-3 dana prije ovih terorističkog napada na zračnu luku upozorili. Očekuje se taj događaj. Oni to sasvim sigurno nisu, 99% sam siguran da su tu informacije dobili od Talibana. Znači, postoji određena razina suradnje i kontakta, to je vjerojatno najniža, ali u zajedničkom interesu svih. Jer ni Talibani sada kad dolaze na vlast i kad preuzimaju vlast, oni su svjesni toga da ako nastave na način kako su zadnji put upravljali Afganistanom, njihova sudbina je neizvjesna. Pogotovo sada, nakon 20 godina, ipak upravljanja Afganistanom, kakav god taj način upravljanja bio, ljudi su osjetili određeni način drugačijeg mogućnosti života. Sada, ako nastave sa represijom kao što je to bilo, vrlo vjerojatno će doći prvo do podjele između njih samih, zato jer se više neće u potpunosti pridržavati šerijata. S druge strane, ljudi koji su navikli na jedan malo drugačiji, labaviji život će se početi buniti. S treće strane, ekonomske sankcije će dovesti do sasvim toga da će otežani biti bitne uvjeti života i onda može doći do snažnih unutarnjih sukoba. Plus, ako to spojimo s ovim što je rekao predsjednik Biden i što govore brojni političari da prelaze iz područja aktivnosti upotrebe oružja, znači klasičnog naoružanja u potrebu ovih drugih aktivnosti, psiholoških operacija, to je lako moguće. Jer recimo mi vidimo ovih dana
Pokazuje se konvoj Hamerovih vojnih vozila kako patrolira cestama, kako ih talibani vode. Sve je to divno i krasno, ali ono što se ne zna, recimo za njih 10 vam treba jedna cisterna goriva da prođu 200 km. Prema tome, oni jesu u tom psihološkom smislu, recimo, važni, ali stvarno su oni... Gospodine Kovačeviću, kazali su u startu zapravo talibani da žele uspostaviti diplomatske odnose i da žele dobre odnose sa drugim zemljama. Koliko će se oni snaći u toj nekoj novoj ulozi? Ne trebamo zanemariti činjenicu, možda onako neka laički pogled na Afganistan, na talibane, to su bradati muškarci sa oružjem i u haljama, ali tu ima puno educiranih, obrazovanih ljudi koji su se spremni možda upustiti ovako neke nove diplomatske odnose. Osobito s obzirom na tu glavnu poruku Talibana da žele formirati inkluzivnu vlast. To, pretpostavljam, znači da se namjeravaju oslanjati i na usluge eksperata. Ali oni su isto tako najavili da će provoditi šerijatsku vlast. Tako da nema nikakve dvojbe da su talibani u međuvremenu nešto naučili od svojih saveznika diljem islamskog svijeta. Prvo, naučili su kako javno govoriti. Drugo, naučili su koristiti se tekovinama suvremenih komunikacijskih tehnologija i možda su svladali i vještinu upravljanja državom, barem djelomično. Nedvojbeno je da im je ovaj put stalo do međunarodnog priznanja. Znamo da su u svojoj posljednjoj epizodi zapravo ignorirali sva upozorenja koja su dolazila iz svijeta kad su oni počeli provoditi svoje zastrašujuće politike. Jasno je da žele međunarodno priznanje. Jasno je da su svjesni da bez ekonomske pomoći izvana ne mogu osigurati ekonomsku reprodukciju tog društva. Tako da mislim da će se ponašati drukčije nego li su se ponašali prije. Mislite da je zaista moguća ta promjena, jer šerijat njima ipak daje svakojake mogućnosti iz one njihove perspektive, pa ponovno i javna pogubljenja, i javna sakaćenja, i onemogućavanje žena da rade, i obrazovanje djevojčica i tako dalje. Točno. Ali kad se kaže šerijat, taj pojam nema jednoznačno, nije u potpunosti jednoznačan, može se interpretirati na ovaj ili onaj način, ali kad talibani govore o šerijatu, to se uvijek interpretira vrlo jednoznačno, naime onako kako su oni tu vlast provodili. Teško je povjerovati da će na unutarnjem planu politike Talibana biti, da će se znatno razlikovati od onog što su prije radili, ali će sasvim sigurno pokušati pribaviti međunarodnu podršku. A pak tu podršku neće moći dobiti ako ne budu uvažavali barem osnovna načela, recimo, Ujedinjenih nacija. Ako žele da Afganistan ostane priznati član međunarodne zajednice, da ima predstavništvo u Ujedinjenim nacijama, morat će na neki način uvažiti povelju o ljudskim pravima, povelju Ujedinjenih nacija na koncu i sasvim sigurno da obogaćeni za njih nepovoljnim iskustvom od prije 20 godina nastojat će da se ono ne ponovi. U međuvremenu žene su nestale s ulica, a glazba je prestala svirati na radiopostajama u Kabulu. To je žalosno i zapravo žene su najveće žrtve ove promjene vlasti u Afganistanu. Gospodine Čeno, dakle, jedan veliki operativni sastanak jučer. Hoće li biti još operativnih sastanaka sada na razini Unije, granične policije, Ministarstva unutarnjih poslova? Na koji način će se sada pristupati dalje ovom poslu? Koordinacija je stalna, dakle, na razini ministara vanjskih i unutarnjih poslova Europske unije, jednako tako i na našim međusobnim kontaktima koje mi praktički svakodnevno imamo, prvenstveno sa zemljama u susjedstvu. Dakle, kao što sam rekao, situacija je globalni je problem i još uvijek je, dakle, neizvjesno na koji način će sve skupa eskalirati. Mislim da je važno u ovom našem kontekstu ovdje gledati tu distinkciju između izbjeglica i migranata, da tu budemo jasni oko toga. Hrvatska je među prvima zapravo otvorila vrata, primila 19 izbjeglica prije nekoliko dana. Hrvatska je, dakle, napravila ono što je sadržano i u toj izjavi jučer ministar unutarnjih poslova koja kaže između ostaloga da će Europska unija pružiti svu pomoć u tom zakonitom preseljenju
ne samo onih koji su sudjelovali u nekakvoj interakciji sa evropskim ili američkim snagama u Afganistanu, nego svih onih koji trebaju zaštitu i međunarodnu pomoć. I evo, Hrvatska je, dakle, sukladno svojim mogućnostima primila 3 obitelji, tih 19 osoba koji su smješteni tu u Zagrebu, u proceduri su azila. I pitanje je na koji način će se sada unutar Europske unije države članice podijeliti za prihvat Nisu baš ni svi spremni za to. dodatnog broja osoba. Međutim, kažem, ovaj pritisak koji bi eventualno se osjetio na Hrvatsku, kažem, ta distinkcija između izbjeglica i migranata, važno je to razumjeti, da taj izbjeglički val koji je, dakle, ljudi se spašavaju iz Afganistana, i to je isto sadržano u izjavi na koju se pozivamo, je vrlo važno da susjedne zemlje otvore svoje granice, dakle susjedne zemlje u Afganistanu, i prihvate, dakle, prvi taj spas tim ljudima. A dakle, oni migranti koji su u Bosni i Hercegovini ili u Srbiji, dakle na vanjskim granicama Europske unije, Hrvatske, su osobe koje su prošle 5-6 sigurnih zemalja gdje su mogle dobiti azil, ali to su osobe koje imaju ciljane destinacije. Dakle, to nisu izbjeglice, to su osobe koje žele doći ciljano u neku od zemalja. AOM je u Bosni i Hercegovini napravio jednu anketu među migrantima koji su pretežno tu u ovom području Bihaća i Unsko-Sanskog kantona, i ti migranti tamo su rekli da žele, 40% njih u Njemačku, 30% u Italiju, 15% u Francusku, 7% u Belgiju, i samo 1% od njih je reklo želim preći preko u Hrvatsku da bi ostvario pravo na azil, a i tih 1% nisu oni koji žele, dakle, međunarodnu zaštitu u Hrvatskoj, nego imaju neku ciljnu destinaciju. Dakle, nije pitanje bježanja i zaštite njihovih prava, nego ostvarivanja neke želje, ciljane destinacije gdje žele doći i živjeti nekim boljim ekonomskim životom. Svakako mi nije baš ni dobro u tim logorima, u kojima, kampovima, ako ćemo reći, u kojima uopće sada nije dobro. Idemo pogledati što kažu naši gledatelji na Facebook stranici Otvorenoga. Tihomir Čengić, nakon 20 godina uvođenja demokracije te naglog odlaska, kome je važna budućnost Afganistana? Nismo baš toliko glupi, jasno je da je netko isplanirao ovo povlačenje mnogo prije. Taj netko je sigurno i analizirao posljedice i pripremio medijsku pompu za skretanje pozornosti s pravih pitanja. A ono što smo mi to radili ondje 20 godina, potrošili milijarde na ustrojavanje, obuku i opremanje afganistanske vojske, a ona je bez borbe predala državu talibanima. Toliko mrtvih i ranjenih NATO-vih vojnika, za koga i za što, tko preuzima odgovornost za ovu decenijsku blamažu? Tko preuzima odgovornost, gospodine Bariću? Odgovornost. Dakle, svi su odgovorni zapravo. Tu ne možete dati nekog krivca. Od toga da je SAD su imale želju, kao što sam rekao, borba protiv terorizma, širenje geopolitičkog utjecaja. Dalje, druge zemlje su mirno posmatrali dok je SAD bio unutra što se događa, jer i Kini i Rusiji odgovaralo dok su Amerikanci zaokupljeni s talibanima. Time sad se njima javljaju problemi, i sad se javljaju problemi Indiji i tako dalje. Jednostavno, to je, međunarodna zajednica nije znala odgovoriti na to. Kad su Evropljani na početku američke invazije predložili program izgledanje nacije i države, američka strana rekla to se nas ne zanima. Na kraju ta emisija krenula u jednoj kolotečini bez jasnog cilja. To se izgubilo negdje oko 2010. 11. godine definitivno. Jednostavno, teško je reći nekog posebno ključnog krivca sve što se dogodilo. Idemo vidjeti još komentara. Marijan Marinović, Afganistan čeka budućnost isto kao i prošlost, talibani bili, talibani došli. Kakva li će biti budućnost Europe s novim kulturama i novim ljudima? Je li za očekivati neki veliki migrantski val, gospodine Kovačeviću? Što mislite? Pa ja mislim da da. Osobito ako talibani budu i dalje provodili represiju kakvu su provodili u svom prvom mandatu. Svi smo mi svjesni da su oni proglasili amnestiju, da su najavili inkluzivnu vlast. To bi sve trebalo značiti da će pritisak na emigraciju biti nešto manji. Ali treba se sjetiti i sljedećeg. Da u vrijeme kad su evropske zemlje odbijale prihvatiti zahtjeve za azil izbjeglica ili emigranata iz Afganistana, to su radili s argumentacijom da je Afganistan sigurna zemlja.
Gledajte, Kinezi su znali da je Afganistan nesigurna zemlja i sa Talibanima su davno počeli pregovarati temeljem ključnog uvjeta kineskog, a to je da se iz Afganistana ne širi terorizam, osobito u Kinu. I druge zemlje su imale kontakte sa Talibanima puno prije nego su oni faktično došli u Kabul. 28.7. ove godine kineski ministar vanjskih poslova je održao višesatni sastanak sa jednim od lidera talibanskog pokreta Baradarom i tamo su zapravo dogovarali potankosti budućih odnosa nakon što Talibani preuzmu vlast. Sasvim je nejasno temeljem čega su zapadne obavještajne službe procijenile da će afganistanska proamerička vlast ostati barem do kraja godine. Svim drugima je bilo jasno da će ta vlast propasti odmah čim Amerikanci odu. I drugo, zašto saveznici američki nisu organizirali evakuaciju i prije? Prvi rok za izlazak iz Afganistana bio je 1. svibnja ove godine, a predsjednik Biden je to produžio do kraja kolovoza. Mnogo je tu neodgovorenih pitanja i mislim da su ta pitanja za Zapad važnija nego li taj pritisak migracijski za koji se Europa već dugo priprema i vjerujem da će ovaj puta biti spremnija nego prošli put. Pogledajmo što još kažu naši gledatelji. Oliver Grgić, nikakva nikad je nije ni imao, nek se sami sa sobom nose. Što očekivati od zemlje koje je glavni izvor prihoda dolazi od droge? Jakša Tomić, Afganistan čeka još teža vremena nego prije 20 godina. Narod je potpuno podijeljen, većina mlađih su donekle odgojeni prema zapadnim standardima, tako da će se mnogi među njima teško prilagoditi talibanskom načinu života. To je ključni problem koji će dovesti do teškog vjerskog i fanatičnog nasilja sa katastrofalnim posljedicama za mnoge koji se nisu uspjeli izvući iz Afganistana. Gospodine Akrap, nemamo još puno vremena, nismo se puno dotakli tih unutarnjih odnosa u Afganistanu koji su užasno kompleksni, jako je puno tu etničkih skupina, čak ni u toj dominantnoj skupini Paštuna se ne slažu. Zanimljiva je primjerica da su zapovjednik Talibana i odbjegli predsjednik iz tog istog naroda, a čak ni oni se ne slažu. Prijeti li možda opcija građanskog rata? Nije nemoguće, upravo što ovaj vaš gledatelj rekao ono što smo mi rekli ovdje. Znači, ovih 20 godina ostavilo određene posljedice na stanovništvo Afganistana. Rođena je nova generacija praktički koja je odrastala u određenim uvjetima koji su nešto drugačiji nego što je to bilo za vrijeme talibanske vlasti. Neće oni svi moći napustiti Afganistan i mnogi će od njih ostati i s vremenom postoji mogućnost da će rast latentno nezadovoljstvo. S druge strane, koristit će se određene operacije utjecaja kojim bi se pokušalo s jedne strane i stabilizirati situaciju u Afganistanu ukoliko ona ne bude bila moguća na način da će ovo što afganistanska nova talibanska vlast govori da će biti inkluzivna, ukoliko ona krene prema starim putovima, vrlo vjerojatno će se pokušati njeno rušenje iznutra. Jer još što ste vi rekli, pa što oni su svega 45-46% stanovništva, iako su najbrojnija etnička zajednica. Turkmeni, Uzbeci, Hazari i brojni drugi koji tamo žive i također imaju svoje interese i svoje ciljeve i svoje žele. Isto tako i različiti stupanj vjerske radikaliziranosti će također lako moguće dovesti do određenih unutarnjih sukoba. Prema tome, situacija u Afganistanu je daleko od idealne i vrlo zahtjevna i usudio bi se reći da će u idućih 6 do 7 mjeseci biti pravi test sigurnosti i stabilnosti koliko će Taliban u stvari moći vladati. Jer jedno je boriti se iz uvjetno govoreći oporbe, a s drugo je preuzeti odgovornost za upravljanje i izgradnju društva. Gospodine Bariću, humanitarna kriza, molit ću vas samo kratko, hoće li biti zaista strašna za Afganistan? Čujte, za Afganistan, neko je rekao u komentaru, dakle, niko u ovom ratu nije pobjednik, a zapravo najveći gubitak će biti afganistanski narod. Vidjeli ste samo ovo što ste dali prikaz, glad, bijeg, masovni bijeg. Talibani žele posebno spriječiti sad odlazak educiranih stanovništva, ali to je pitanje kako će doći. Biće strahoviti pritisak na Pakistan i Iran kao ključne, one glavne države koje već imaju veliki broj afganistanskih izbjeglica. U Pakistanu ih je negdje između 1 milijun i 2 milijuna, u Iranu čak i procjene neke registrirani do 3 milijuna. Prema tome, Afganistan jednostavno, a Talibani nemaju odgovora na ovu krizu. Oni su fragmentirani i Afganistan čeka, bojim se, strahovita humanitarna kriza. Hvala vam lijepa, gospodine Ničeno. Dotaknuli ste se Schengena na početku, molim vas samo sa nekoliko rečenica. Može li cijela ova situacija ubrzati taj još neki korak zadnji Hrvatske prema Schengenu? Mi se nadamo da da. Europska komisija je dala
pozitivno mišljenje na završetak svih tehničkih priprema i evaluacija koje su provedeni nad graničnom policijom, nad postupcima zaštite granice. Dakle, Europska komisija podržava Hrvatsku i pitanje je sada praktički trenutka kada će se to stvarno i dogoditi. Hvala vam, gospodo, što ste bili gosti Otvorenoga večeras. Vjerujem da ćemo još razgovarati o teškoj situaciji koja je sada u Afganistanu. Nadamo se da ipak velikog migrantskog vala neće biti, no to će sve, kao što kažemo, čuvena izreka koju puno koristimo, pokazati vrijeme. Hvala vam lijepo što ste bili naši gosti večeras. Hvala vama, dragi gledatelji, što ste bili s nama. Želimo vam ugodnu večer uz programe Hrvatske televizije.